Nakon Dubrovnika, Splita i Bola, školski brod Kraljica mora doplovio je i u Hvarsku luku. Što je na Hvar došlo je s mora. Tako je i u ovom slučaju. Nadam se da me i iz Jadrolinije slušaju. Doček me veseli posebno zato što su bili osmaši praktički sa cijelog otoka koji će možda i nastaviti školovanju. Drago mi da ovo recesijsko vrijeme je to jedna svjetla točka bar što se tiče naših mladih. Svečanost je privukla mlade otočane koje je na brodu dočekala mlada posada. Pa da, definitivno svi smo mladi jer je to napravljeno za mlade ljude, pa je bitno da smo im nekako kao frendovi, a ne nadređeni. Meni je super odlično. Meni isto. Još je najbolje što ima školu. A školovanje za pomorske časnike lakše je uz stipendije koje nudi Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Ministarstvo mora i dalje nastavlja stipendirati i financirati mlade hrvatske studente i učenike, tako da u ovom trenutku stipendiramo preko 520 učenika i to ćemo i dalje nastaviti u budućnosti. Uskoro će ovaj lijepi motorni jedrenjak ukrcati i prve učenike koji žele ostvariti svoj san i postati kapetan.